Tema današnje press konferencije je upravo priznanje Hrvatske elektroprivrede za zagađenje uvale u Kostreni, koje je direktno zapravo odgovornost strane Barbarića iz razloga što se lož ulje kao takvo izlilo u more. To je mjesecima bilo zataškavano kao afera, nije se o tome pisalo, a sad je potvrđeno i Hrvatska elektroprivreda je potvrdila da su oni odgovorni za izljevanje lož ulja iz onih podnih spremnica iz Rijeke, iz termoelektrane Rijeka u more. Upravo je to sad pokazatelj da osim što Frane Barbarić sa svojim neučinkovitim politikama uništava uvale u Kostreni, tako isto uništava i uvale na Hvaru, gdje je sa našim novcem iz hrvatskog proračuna gradi sebi vile zajedno sa Metkiorom Čurinom i zajedno sa načelnikom općine Jelsa Peronjom. Što se tiče same termoelektrane Rijeka, gdje je odgovornost strane Barbarića i cijele uprave? Jer je prije nekoliko godina Francuska elektroprivreda ponudila Hrvatskoj elektroprivredi izgradnju hibridne termoelektrane na plin, gdje bi se plin LNG kojeg dobivamo na Krku povlačio u termoelektranu Rijeka i na temelju tog plina koji je sada priznat u Europskoj uniji u toj energetskoj tranziciji kao čisti energent, proizvodila bi se električna energija i na taj način bismo mi zapravo itekako se dobro ustoličili, odnosno imali bismo energetsku stabilnost i ne bismo morali uvoziti toliko električne energije iz inozemstva, a uvozimo negdje oko 30%. Frane Barbarić je odbio tu ponudu gdje je izgradnja bila i trebalo se financirati 50%. Riječ je o brownfield investiciji. Za one koji ne znaju što je brownfield, dakle kada bi Francuska elektroprivreda ulazila u termoelektranu Rijeka, ona ne bi rušila apsolutno cijeli kapacitet, nego bi iskoristila 60% već kapeksa, odnosno onog cijelog postrojenja, kojeg bi još dodatno nadogradila, osuvremenila i napravila jedan hibridni model gdje bi još fotonaponski paneli bili gore na krovovima i postojale bi baterije. Pa onda dok još uvijek možemo koristiti plin, sva ta zarada bi se dodatno koristila za energetsku tranziciju i dodatno ulaganje u obnovljive izvore energije. Sa višak električne energije upravo iz termoelektrane Rijeka, koju bi financirala Francuska elektroprivreda EDF, sav višak bi se prodavao na burzama i od zarade dodatne bismo onda mogli raditi na izgradnji elektroenergetske mreže koja je u velikim problemima i ne može danas podnijeti sve te priključke koje dobivamo iz obnovljivih izvora energije. Ono što je sad upitnik i sav taj novac koji je trebao ići u izgradnju takvih kapaciteta, sav taj novac koji je trebao ići u izgradnji primjerice hidroelektrana kojih nema, sav taj novac koji je trebao ići u izgradnju vjetroelektrana, dakle tog novca nema iz razloga što HEP kao takav nikad nije ni izgradio niti jednu vjetroelektranu, nego je kupio Korlat i mi nemamo u toj energetskoj tranziciji gdje je Hrvatska elektroprivreda trebala biti glavna, mi nemamo niti jedan vlastito izgrađeni kapacitet, a ono što se radi sa sunčanim elektranama je i više nego smiješno. Jer dok se Frane Barbarić i cijela državna suita hvale sa 3,5 MW ili 8 MW sunčanih elektrana, samo ćemo reći da jedan Maribor i jedna Slovenija imaju više sunčanih elektrana nego Hrvatska, a o Crnoj Gori da ne govorimo da grade kapacitete koji su i preko 250 MW, što kada se usporedi sa 8 koje radi Hrvatska elektroprivreda je smiješno. I sad dolazimo do onog najvažnijeg dijela. Dakle, sav taj novac nije bio uključen, odnosno nije se koristio za izgradnju svih tih postrojenja koji su nam bitni za energetsku tranziciju, ali je taj novac otišao dolje na Hvar, gdje je sa tim našim novcem koji smo mi još dodatno financirali iz proračuna Metkioru Čurinu izgrađena, odnosno kablirana cesta Srhov-Dolac, gdje je čovjek dobio svoju besplatnu struju, ima dolje i trafostanicu na privatnom zemljištu, pa se čisto pita tko je to financirao i tko je financirao građevinske dozvole. A s druge strane je za protuuslugu Frani Barbariću izgrađena vila sa bazenom. Prva poruka koju imamo na današnjoj press konferenciji je da želimo da se u što skorijem vremenu sruši vila sa bazenom od Frane Barbarića. Dakle, vidjeli smo i svi iz medija i iz javnosti da je Državni inspektorat
ušao u koštac pod navodnicima sa ilegalnom izgradnjom kuća i apartmana u Istri, Dalmaciji itd. I evo, nedavno je srušeno 14 kuća u Istri. Razgovarali smo sa ljudima u Istri i jako je mali vremenski razmak bio od rješenja građevinskog inspektora pa do samog rušenja. Pa evo, građevinski inspektori su već bili na licu mjesta kod Frane Barbarića, ne znamo šta se čeka, vrlo su jasne situacije, uplate nisu dokazane, nisu pokazane, ni od strane Metkiora Ćurina, niti od Frane Barbarića, a i ljudi dole na Hvaru su potvrdili da je Metkior Ćurin kao takav gradio vilu Frani Barbariću. Stoga, dakle, prva poruka, želimo što prije rušenje vile s bazenom od Frane Barbarića, jer zbog čega bi takav jedan štićenik od Andreja Plenkovića imao takav jedan protektorat, a 14 kuća u Istri nemaju? Zbog čega je Frane Barbarić vrijedniji od naših Istrijana? Zbog čega je Frane Barbarić vrijedniji od naših Dalmatinaca dole kojima se isto ruše kuće? Ne govorimo sada o ne branimo ovdje ilegalno izgrađene objekte. Ako je neko ilegalno izgradio, ruši. Ali zbog čega nekakav poseban tretman ima Frane Barbarić i ostali? Druga poruka u sve ovo što smo sada rekli jest predsjednica sindikata Sonja Mikulić. Zaposlenici Hrvatske elektroprivrede imaju pitanje za tu gospođu. Zašto šutiš? Da li te je možda Frane Barbarić kupio sa 50%-tnim povećanjem plaće i s time što ti je zaposlio sina u Hrvatskoj elektroprivredi? Pitanje zaposlenika HEP-a je zašto šutiš? Treća stvar. Dakle, Metkior Ćurin se uopće ne javlja, nema ga na otoku, ne postoji, to se sve nekako pokušava zataškati, uplate kao takve nisu pokazane. I četvrto, načelnik općine Peronja je nekoliko puta sad već u medijima govorio kako oni ne izdaju dozvole kao općina. Mi to nikad nismo ni rekli i sad se više ne obraćamo Peronji, nego se obraćamo USKOK-u, obraćamo se državnom odvjetništvu, županijskom prije svega, koji sad to istražuje, da postavite pitanje Peranji na koje on ne želi odgovoriti. A to je pitanje sljedeće. Vrlo jednostavno. Jesi li financirao, ne izdavao dozvole, jesi li financirao građevinske dozvole u Srhovom Dolcu? Da ili ne? Nitko ne govori o izdavanju dozvola, jer svi mi ovdje znamo jako dobro da to radi Županijski ured za graditeljstvo i za planiranje, nego jesi li to financirao? Druga stvar, isto tako pitanje za Peronju, kada ga je novinarka ispitivala, on je naveo tri projekta da mu je radio samo Metkior Ćurin, međutim, s druge strane, nije naveo primjerice gradske četvrti Rečica, gdje se Rečica zove, gdje je izgrađena cesta od strane Metkiora Ćurina. Naše pitanje je zbog čega taj projekt nije naveden, da li taj projekt kao takav ima građevinsku dozvolu. Račić se zove, dakle, govorimo o Račiću, dakle, to je mjesto u Jelsi. To nije navedeno bilo kada je novinarka ispitivala njegove projekte koje je Ćurin radio. Zašto to nije naveo i da li je to također radio Metkior Ćurin, a odgovor je jest. Da li taj projekt ima građevinske dozvole, zbog čega nisu navedeni u tim projektima nerazvrstane ceste, koje također pokriva Metkior Ćurin, kao i ostali brojni projekti koji kad se sumiraju, sigurno je negdje oko 90%, dakle, sam Metkior Ćurin involviran u Jelsu. Prema tome, ono što je važno sad za podučliniju, nema energetske tranzicije, nisu ulagani novci u kapacitete, nezadovoljni su radnici, ušutkani su sindikati, s našim novcima se izgrađuju vile sa bazenima u uvalama, s našim novcima se kablira, s našim novcima se financiraju dozvole. Dakle, to je taj hvarski kartel koji ima potporu od samog Andreja Plenkovića, koji također dolazi sa Hvara, koji je postavio tog Franu Barbarića i svima je dan danas enigma zbog čega ga i dalje štiti. I ova ostala pitanja koja smo postavili, želimo, dakle, rušenje vile s bazenom Frani Barbariću po istom tretmanu kako je to rađeno ljudima u Istri i želimo da načelnik Peronja odgovori na pitanja, više ne treba javnosti, nego slobodno neka se obrati USKOK-u i DORH-u, jer ako neće u javnosti, sigurno će u procesima s obzirom da ga istražuju.
Evo, otvoreni smo za sva pitanja.